Noćna trka Brod Rock prošle je godine okupila brojne rekreativce, ali i profesionalce iz cijele Hrvatske. Ta 10 km duga utrka koja se održala u sklopu CMC festivala ove je godine dobila svoju nasljednicu, Slavonsku trku. Organizirana je u suradnji turističke zajednice grada Slavonskog Broda i udruge Kultura tijela. Slavonska trka ove godine u sklopu CMC festivala, noćna utrka na 5 i 10 km, 5 km je jedan krug kroz sami centar grada, ekipa koja želi trčati 10 km trči dva kruga. Start utrke će biti kao i cilj Brodska tvrđava u 19:25. Trkači će ponovno prolaziti gradskim ulicama i na taj način obići zanimljive gradske lokalitete. Kako kažu organizatori, riječ je o posebnom glazbeno-trkačkom doživljaju. U tom neobičnom spoju pronašlo se mjesto i za kulturu i tradiciju. Kroz sam naziv Slavonska trka želimo prikazati, kroz naš logo utrke želimo prikazati naš bogat kulturološki, kako bi rekao, i običaj i tradiciju, ono što mi imamo, a to su ti naši slavonski obilježaj koji možemo vidjeti na jankelima, na narodnim nošnjama. Mi smo ga ovaj put provukli kroz jedan moderan dizajn, a to je trkača koji se provlači kroz ta obilježa. Podršku ovom događaju daće i Brođani koji sami kroz sport i zdrav život u pozitivnom svjetlu predstavljaju grad. Vjerujem da će i ovaj maraton u sklopu CMC-a festivala biti jedan isto veliki i lijep izazov i za nas i dakako da ćemo i nas dvoje potaknuti što više ljudi i motivirati da se priključe i pridruže. Ja ću samo komentirati brojku od 1000 ljudi koji su bili na RTL-ovoj prezentaciji zdravog života. Zvuči kao lijepa brojka. Međutim, s obzirom koliko grad Slavonski Brod ima građana i koliko je pretilost u Slavonskom Brodu velika i mislim da je to nije baš jako zadovoljavajuća brojka. Mislim da bi trebalo potaknuti još više ljudi. Imamo stvarno krasne bazene u kojima se čovjek može rekreirati. Poloj koji je prekrasno uređen, gdje se može isto trčati. Ko ne može trčati, može šetati. Podsjećamo, upravo je Slavonsko-brodska dvorana Vijuž bila prvo mjesto s kojeg je započeo projekt Život na vagi po gradovima Hrvatske, nastavak RTL-ovog šoa putem kojeg je cijeloj Hrvatskoj poslana poruka o Slavonskom Brodu kao gradu sporta i rekreacije. Kakve su predispozicije grada za razvoj sportskog turizma, osim događaja kao što je najavljena Slavonska trka, pokazuje i ponuda ostalih sportskih i rekreacijskih sadržaja. Definitivno imamo dobru infrastrukturu. Ovdje na jednom mjestu, znači, imamo dvoranu Vijušku, glanu, gimnastičku dvoranu, imamo bazene, imamo stadion pokraj Save, znači imamo kajakanu klub koji se izgrađuje i to je sve u jednoj, ajmo reći, cjelini, tako da imamo sigurno šta ponuditi. Isto tako na to bi nadovezao i stazu prema Poloju, tako da sportaši koji su bili odu zadovoljni iz Slavonskog Broda. Turiste sve više privlače i razni sportski događaj. U 2016. godini smo imali Kup Hrvatske u vaterpolu koji je privukao mnoge ekipe i ljude izvan Slavonskog Broda da dođu u Slavonski Brod. Zatim bi istaknuo tu ženski košarkaški kamp mlađih dobnih uzrasta gdje su sve njihove kategorije od mlađih kadetkinja, juniorki i mlade reprezentacije odradile svoje pripreme u 2017. godini u našoj dvorani Vijuš. Razlog za zadovoljstvo mnogih je i najavljeni treći CMC Slavonija Fest, čiji su organizatori i ove godine letvicu podigli malo više. I ovo kolovoza u Slavonski Brod dolaze zvučna imena glazbene scene, ali i oni manje poznati. I dalje ostajemo pri onome da želimo dati priliku mladima, dakle ne samo u ovom smislu demo bendove, nego bendove koji su recimo objavili prvi album i još uvijek su u onoj fazi građenja karijere, ali su se već dokazali na nekim festivalima, demo festivalima, na nekim mjestima gdje su i dobili nagrade i to su bendovi za kojih sigurno stojimo u ovom trenutku i znamo da će pružiti brodskoj publici ono najbolje. Očekuje nas dosta iznenađenja, očekuje nas jedna velika trka, tako da mislim da će svi doći na svoje. Pozivam građane grada Slavonskog Broda, ali i nama susjednih općina i gradova da dođu u 8. mjesecu da uživaju u popu i u roku koji je inače tradicionalno u gradu Slavonskom Brodu. Razloga za posjetiti grad iz godine u godinu sve je više.